što je impulzivna kupnja i kako je izbjeći? Impulzivna kupnja je svaka nepromišljena kupnja pod pritiskom vlastitih osjećaja. Svi mi katkad kupujemo ne razmišljajući, jer smo dobili nagli poticaj da kupimo proizvod čim ga vidimo, ne razmišljajući o mogućim posljedicama za svoj novčanik. Trgovački su centri upravo tako uređeni da potiču impulzivnu kupnju, osobito u blagdansko vrijeme i vrijeme sezonskih rasprodaja. Odabir glazbe, boje i mirisa tako je osmišljen da utiče na naše osjećaje pa gubimo kontrolu nad vlastitim mislima i stvarnim potrebama i hop, eto nas s vrećicom punom nepotrebnih stvari. Kupili smo super povoljan i prijeko potreban jastuk, keramičku žirafu, set svijeća, 6 čaša, ručnike. Na što nam od svega toga uistinu treba? Postoje mnogi načini izbjegavanja impulzivne kupnje. Evo ih nekoliko. Planirajte kupnju. Izrada liste nije jedini preduvjet za izbjegavanje impulzivnih odluka, već se toga popisa valja i držati. Odredite vrijeme za razmišljanje je li vam nešto uistinu potrebno. Prespavajte. Ako se radi o nečem skupom, najbolje je pričekati tjedan dana. Svjestite svoje osjećaje. Najčešće kupujemo impulzivno kad smo pod utjecajem snažnih emocija, kad smo izrazito sretni, tužni ili ljuti. Naprimjer, nikada ne kupujte hranu kad ste gladni, jer ćete uvijek kupiti previše. Pripazite pri internetskoj kupnji. Samo je jedan klik potreban da novac iscuri iz našeg novčanika prije nego što smo tome dobro promislili. Nosite male iznose gotovine sa sobom i ostavite kreditne kartice kod kuće. Postavite si sljedeća pitanja. Hoće li mi kupnja značajno povećati kvalitetu života? Hoću li se nakon kupnje bolje osjećati? Utiče li odluka o kupnji na ostvarenje nekog od mojih ciljeva? Budite iskreni u odgovorima. Odlučivanje o kupnji promišljanjima ne na temelju vanjskih poticaja, osobina je pametnih potrošača. Zašto je to važno? Svaki se dan nalazimo u situacijama u kojima naša vlastita psihologija, slučajno ili nečijom namjerom, igra protiv nas. Skloni smo nepromišljenom, brzom trošenju novca, a sve zbog određenih kognitivnih karakteristika koje se mogu prepoznati, a njihov utjecaj ublažiti ili pojačati ovisno o interesu. Impulzivna kupnja ima negativne posljedice po osobnu financijsku dobrobit koja može postati i društveni problem, poput prezaduženosti i siromaštva. Zato je važno ovakve utjecaje prepoznati, odupriti im se, trošiti pametnije i biti sretniji.